kako je divna priča koju spominje veliki islamski autoritet Ibnul Kajim, rahmetullahi alejh, u svom dijelu Medaridžu Salikin, kada govori o velikoj neizmjernoj Allahovoj milosti po ljude. Kaže: od jednog od ispravnih prethodnika prenosi se da je u jednoj uličici vidio kako se vrata jedne kuće otvaraju i iz nje izlazi dječačić, plačući i vapeći, tražeći pomoć. Iza njega je bila njegova majka koja ga istjeravala. Nakon što ga je istjerala, ispred njegova lica zalupila je vrata i zaključala ih. Krenuo je dječačić, napravio nekoliko koraka i stao. Razmišljao je. Nije znao, pored svoje kuće iz koje je istjeran, drugu kuću koja bi mu pružila utočište. Nije poznavao nikoga drugog pored svoje majke da bi ga prihvatio. Tužan, slomljena srca, ponovo se vratio kućnim vratima. Našavši ih zaključana, legao je ispred njih, svoj obraz spustio na prag i zaspao. Nakon nekog vremena vrata su se otključala i na njih je izašla majka. Vidjevši svog sinčića kako spava s obrazom položenim na prag, nije mogla da se suzdrži, da ga ne uzme u svoje naručje. Prihvatila ga je u naručje, poljubila i rekla: sinčiću moj, kuda ideš od mene? Ko će ti pružiti utočište pored mene? Zar ti nisam rekla da mi se ne suprotstavljaš i da mi ne budeš nepokoran? Zar ti nisam rekla da me svojim ponašanjem ne tjeraš da postupim suprotno svoje milosti, brizi i dobru kojeg ti želim? Zatim ga je unijela u kuću. Razmislimo o ovom majčinom postupku, ovim njenim riječima, a zatim poslušajmo riječi Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Allah je milostivi prema svojim robovima od majke prema svome djetetu. Od majke prema svome